Na 87. rođendan, godinu dana prije smrti, Josip Broz Tito uputio je poruku svim mladincima i građanima bivše Jugoslavije. Poruke u kojima ima mnogo pozitivnih stvari koje trebamo izvršavati. Mi ćemo se držati da budu reči pretvorene u djela, a ne da mi samo reči izražavamo, a djela zaostaju. Josip Broz Tito rođen je u Kumrovcu 1892. godine. Kao vođa komunističke partije Jugoslavije predvodio je partizanski pokret u Drugom svjetskom ratu. Osim odbijanja Staljinovog pritiska 1948. godine, njegov ugled je također bio posljedica činjenice da je bio posljednji veliki ratni lider Drugog svjetskog rata koji je 35 godina ostao na čelu svoje zemlje. Također bio je jedan od osnivača pokreta nesvrstanih. U trenutku kada je objavljena vijest o njegovoj smrti, igrala se velika utakmica između Hajduka i Crvene zvezde. Sahranjen je 8. maja 1980. godine u Beogradu u Kući cvijeća, a na njegovoj sahrani bilo je 209 delegacija iz 127 država svijeta. Njegovo ime se i danas često spominje, pa su tako ispred njegovih bisti širom nekadašnje zajedničke zemlje brojne delegacije, poštovaoci Titovog lika i dijela, položili cvijeće. Imaš po slobodu, nije pitao kak ti je ime i odakle si, svi smo mogli ići. Imam onaj pasoš Titovsku, i sad ga držim i čuvam. Bilo je divno živjeti jer 90% stanovništva živjelo je divno. 10% koji nisu htjeli raditi, ono je slabije živjelo. Ali nikad nije bilo ni jedna kujnja koliko ja znam. Poštovaoci Josipa Broza okupili su se zbog jedne ideje koja ne poznaje mržnju, netrpeljivost i predrasude.